Pa ovako, ja bih rekla da mi u Hrvatskoj danas imamo neke vrlo napredne primjere prakse društveno odgovornog poslovanja. Imamo određeni broj tvrtki koje jako dobro razumiju što je društveno odgovorno poslovanje i primjenjuju kao strateški alat. Međutim, radi se o ograničenom broju kompanija. Velika većina kompanija, nažalost, nema nikakvu predodžbu o tome što je DOP, da je on važan, niti ga na bilo koji način primjenjuju. Prednosti. Može svakako, zato što, pogotovo ako imate odgovorne potrošače, inovativnim, modernim pristupom koji uvažava potrebe okoline i okoliša, vi na neki način lakše zadovoljavate i potrebe tih potrošača. Postoji, dakle, ono što se zove odgovorni marketing, znači i modeli marketinga koje vi sigurno poznajete, odnosno procesi u marketingu koje vi sigurno bolje poznajete nego ja, isto tako moraju podlijegati načelima društveno odgovornog poslovanja. To znači da treba izbjegavati pogrešno informiranje, neinformiranje, izbjegavanje točnog informiranja, a postoje i neki modeli kao recimo marketing sa svrhom koji se smatra društveno odgovornim marketingom. Svakako ga nužno morate primijeniti u svoje poduzeće ako želite biti uspješni. Dobro. Hvala vam. Hvala vama.